to su diple koje su ranije u prijašnja vremena, ma gotovo do početka drugog svjetskog rata, zapravo svaki muškarac je to znao svirati. Sad je to malo izumrlo i sad samo pojedinci to, to sviraju, manje se to svira, sve se gubi pomalo i tako, mi još to nastojimo održati za naša pokoljenja. I igra trusa i pjesma u zanju. E, istovremeno se i pjeva, babe sa strane pjevaju, mlađarija kad im se svira, mi šutimo, kad on prestane svira, mi pjevamo, a oni i dalje igraju i tako. Trusa, visoki, niski, taraban, ima dosta to i... Gosti iz Benkovca i Vionice bili su među 10 društava, pjevačkih skupina i plesnih ansambala koji su se belišćanskoj publici predstavili u subotu uvečer. Međunarodna smotra jer imamo kudove iz Bosne i Hercegovine, iz Crne Gore, ali i iz Mađarske. Ovaj puta iz Nač Kanjiže, evo grad s kojim polako uspostavljamo određene odnose zapravo utemeljene na povijesti našega grada. Smotra folklora s društvima iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Mađarske i Crne Gore bila je središnje događanje tradicijske manifestacije Belišćanska zlatna jesen. Nažalost, ove ju je godine obilježila kiša. Nismo htjeli odustati. Svjesni smo toga da ove vremenske prilike, gdje stvarno vrijeme toliko različito od onog što smo imali prije tjedan dana, da ja vjerujem da ima puno naših sugrađana koji zapravo po ovom vremenu ne žele nikamo ni ići. Hladno je, kiša pada, no evo mi smo sretni što evo u gradu imamo ovakvu dvoranu, što nam škola to doista evo rado da na korištenje i odlučili smo da sve ono što se može održati, da se održi ovdje. Iako bi obnovljeni trg Ante Starčevića ponudio daleko bolji ambijent, vjerujemo kako nisu poželjeli svi oni koji su subotnju večer odlučili provesti u osnovnoj školi Ivana Kukuljevića.